Osijek je igrao dobro protiv Dinama u Zagrebu u prošlom kolu, ali je ostao i bez jednoga boda u sudačkoj nadoknadi, a svoju dobru igru želi sutra još poboljšati i pred svojim navijačima doći do 3 boda. Ne bi trebalo biti kalkulacije, pa se može očekivati napadački Osijek od prve minute bez obzira što je Rijeka u odličnoj formi i seriju utakmica bez poraza. Osijek želi dobru igru, ali prije svega pobjedu. To nam je svima želja, nekad jednostavno to je izvedivo, nekad nije, ali mislim da je ovo zarobu, da smo na dobrom tragu. Nažalost, nije to bilo rezultatski popraćeno onako kako smo se nadali, ali ipak je to nekakav proces, ali jednostavno u životu je najteže ponavljati dobre stvari, ali evo, nadam se da smo ipak izvukli nekakve pouke i pokazali smo jučer dečkima i šta smo radili dobro i loše, ali smo se više fokusirali na ovo šta smo radili dobro i da ćemo to ipak sutra ponoviti u još boljoj mjeri. Opus Arena se do sada nije pokazala kao prevaga za Osijek i neosvojiva tvrđava, barem u derbijima, i Osijek to želi promijeniti već od sutrašnje utakmice s Rijekom. Za sad je nama to ta Opus Arena opterećenje, jer sve to izgleda stvarno predobro i naravno da je onda očekivanje od nas, a jednostavno mi do sad nismo pokazali to što bi trebali da budemo dostojni ovakvog stadiona, tako da je. Apsolutno slažem s tobom, ali kažem, najbolji recept za to primijeniti pobijedu. Zekić je svjestan važnosti sutrašnje utakmice i ističe kako je i za njega, ali i za momčad sutra možda i posljednja prigoda da se Osijek pobjedom vrati u priključak s klubovima s vrha ljestvice. Ne treba bježati ni od toga. Naravno da je to vrlo blizu istini, ali imamo mi nekakve detalje i procese koji jednostavno sad se odvijaju i koji su na takvoj razini na kojoj jesu. Ali opet govorim, ne bježim ja od toga, meni je već imperativ, ja osjećam odgovornost kao trener, da osvojimo napokon 3 boda i da pružimo što bolju igru, jer jednostavno moramo se pomicati prema naprijed. U konkurenciju za momčad vraćaju se Ivan Fiolić i Najlo Merović, koji su odradili stanku zbog žutih kartona, a zbog istoga razloga nedostajaće Šime Gržan i još uvijek ozlijeđeni Jugović. Očekuje se velika podrška gostujućih navijača, ali prije svega i domaćih s južne i istočne tribine, pa nas čeka pravi derbi. Utakmica Osijek-Rijeka igra se u subotu od 15 sati.